Antuna Gustava Matoša zajedno sa mrežom Udruga Zagor u sklopu manifestacije Hrvatska volontira provodi aktivnost bojanja vanjskih tribina škole. Kao članica volonterskog kluba sudjelujem u provođenju ove aktivnosti, smatram ju jako zabavnom, a s njome smo započeli kako bismo zapravo kreirali neko mjesto gdje bismo se mi kao učenici mogli družiti, a osjećati lijepo.